Kako riješiti za ove dvije utakmice problem desnog beka? Sad na ovom popisu samo eventualno Kristijan Jakić možda to može pokrpati jer je to igra u prethodnom klubu tu i tamo. On igrao da u Antraktu nekoliko utakmica na toj poziciji i s te strane jedini on koji to igra. U Dinamo i Pjaca zadnje dvije utakmice igra tu u sistemu s tri igrača od traga. Vidjet ćemo evo, danas tijekom dana kad to skupimo se, možda ćemo mi promijeniti sistem, evo, razgovaramo o nekim drugim stvarima. Ispalo je tako da se Zdravko Dalić, da ga nema sigurno ove kvalifikacije Ligu nacija, u stvari Stanišća pogotovo, tako da mi moramo sad što prije naći rješenje za taj desni bok, što ćemo i kako ćemo, s kim ćemo to pokriti. Ovaj put, ovu reprezentaciju, akciju ćemo probati sa Jakićem, sa Pjacom, vidjet ćemo da ćemo nekoga stopera pomaknuti desno. Nešto moramo riješiti, ali u svakom slučaju morat ćemo za ove kasnije četvrtice naći rješenje. Imamo li opće nekog desnog beka? Evo i gospodin Olić je rekao da smo tu deficitarni. On ima u mladoj reprezentaciji Mikića koji ima 17 godina. Hajnel, kad gledamo, eventualno Smolčić iz Rijeke se nameće iz većih klubova. Upravo to, mi ćemo morati sa zaista veliku pažnju posvetiti, jer se nama desilo to nakon popisa da je se Zlijedo Stanišić obrat pažnju desne bočne, izvući van sve što ima ovih gledati i za iduću akciju naći.